Šinovića, koji su negdje ostali nedovoljno iskorišteni pod navodnicima, jer mi se svi oduševimo nekakvim velikim svjetskim imenima kojima ja skidam kapu iz ovog mjesta, ali postoji velika opasnost da zaboravimo naše domaće teologe i da se počnemo baviti nekakvim velikim svjetskim imenima. I evo, na osnovu onoga što sam ja u mojoj svojoj skromnosti radila, tako jedno istraživanje ohrabruje na slična pastoralna istraživanja drugih segmenata u životu crkve. Napose u njezinu djelovanju koji još nisu pronašli put od prepoznavanja važnosti do aktivnog prihvaćanja, a pogotovo ne i do učinkovite izvedbene strukture. Naprimjer, nabrojit ću samo neke, pa evo vi mladi kojima bolje pisa doktorsku radnju, može si izabrati nekakvu temu. Pitanje katekumenata ili uvođenje odraslih u kršćanstvo, organizacija pastorala djece i mladih, upoznavanje odnosa mladih prema vjeri i crkvi, učinkovitog školskog i župnog vjeronauka, važnost vjeronaučnih olimpijada, ljetne i zimske katehetske škole, priprava roditelja na krštenje djeteta, Caritas na razini župe i pastoralnog područja, odnosa strukture dekanata i pastoralnih područja, osobitost gradskog pastorala, odnosa kršćana i komunizma, pitanje apostolata laika i njihove društveno-političke angažiranosti, odnos laika i klerika, inkorporacija kršćanskog socijalnog nauka u temeljni program kršćanskog života, izgradnje koncilskog lika svećenika, pastoral žrtava rata, pastoral izbjeglica, pastoral naše ekonomske migracije koja još uvijek postoji, pastoral kulturnih djelatnika, pastoral političko angažiranih katolika. Takva istraživanja omogućuju prepoznavanje usvojenih i prihvaćenih koncilskih smjernica. Samo takva spoznaje može biti čvrsti temelj koncilske obnove i na koncilu sastane realnog pastoralnog programa, u kojem su vidljive sastavnice programi kategorijalne pastve. Takve pastoralne programe mogu izraditi teolozi u znanstvenim ustanovama, zatim ga prihvatiti biskupi, a na njihov poticaj crkva. I završavam. Teolozi i danas, 50 godina od početka drugog Vatikanskog koncila, drže da je taj koncil predstavljao nove duhove u crkvi, jer je njime završila Konstantinska era i crkva se otvorila novom svijetu. Koncil je jasno pozvao crkvu da suvremenom čovjeku, koji se boji koječega, osobito svoje nesigurne budućnosti, jasno i hrabro ukaže na njegovu vrijednost i upravi poziv truditi se za pobjedu pravednosti i unutrašnje obnove. To je osobito zadaća crkve danas i tom ostvarenju ona treba upraviti svoj pastor. Zahvaljujemo, otvorili smo još tema, dakle, kojima bi trebalo promišljati. Sad mi dopustite, dakle, samo ću ukratko od profesora Šole, koji osim što je novinar je voditelj katedre za medijsku kulturu sveučilišta u Osijeku, poslao mi je svoje izlaganje koje treba ovdje izreći. Naslov je stavio drugi Vatikanski sabor i mediji, kontinuitet ili diskontinuitet. I zapravo to je jedna isto šira tema o kojoj bi se dalo raspravljati, je li sabor prekinuo neku tradiciju ili je na liniji tradicije. Dakle, kaže, znakovito je da je svoj prvi govor nakon što je postao papa, upućen Vatikanskoj kuriji, Benedikt XVI posvetio drugom Vatikanskom saboru, pri čemu je naglasio njegov kontinuitet sa prethodnim saborom. Tako je, na primjer, Gaudium et Spes, Dignitatis Humanae itd. baš na liniji, koliko su ti dokumenti baš na liniji kontinuiteta, veoma je dvojbeno. Prije se čini suprotno, pa su pojedini restauracijski zahvati od moralne teologije do liturgije, čini se upravo vraćanje koncila u korito kontinuiteta. No tema ovog interventa su mediji i drugi Vatikanski sabor pod vidom kontinuiteta. Za razliku od opće ocjene sabora i neslaganja oko toga da li je bio kontinuitet ili diskontinuitet s prošlošću, za odnos prema medijima možemo reći da je drugi Vatikanum i sve što se događalo nakon njega napose sa komunijom progresio na liniji kontinuiteta. I dalje u svom izlaganju Šola navodi, dakle, da su se i pape, a i
ljudi iz crkve i prije drugog Vatikanskog sabora koristili medijima od tiska do, dakle, radija, drugi, ovaj Vatikanski radio je osnovan ranije, pa čak i televizije. U tom smislu govori i o kontinuitetu Vojtile i Benedikta XVI. A pročitat ću samo završnu rečenicu. Kaže da je Benedikt XVI. Prošli tjedan, otvarajući sinodu biskupa u Vatikanu, naglasio kako nova evangelizacija nije skup medijskih strategija, te da mediji, ako je crkva prazna od duha, te sve više birokratizirana kao danas, što je razlog masovne tihe apostazije na zapadu, mediji, dakle, ne mogu nadoknaditi suhoću crkve na zapadu, koja nakon 50 godina od sabora djeluje umorno i zbunjeno. Tako zaključuje Šolem. Pa evo, završili smo i s ovim dijelom, a nadam se da ćete se sada i vi uključiti. Izvolite. Dobro, kad mi već dolazi, ja sam htio nemo nešto reći da... Ja bih rekao da cijeloj diskusiji, cijelo danas govorilo se o laicu crkvi, nije spomenuti dokument koji je izdala naša crkva prošlog ljeta o laicima za život svijeta. Prvi dokument službeni Hrvatske biskupske konferencije, sigurno jedan od plodova koncila, u kojemu se doista i priznaje i potiče i poziva vjernike laike da preuzmu svoj dio odgovornosti za svijet, za poslanje, i s druge strane ih se poziva i na suradnju unutar crkve. I je vidjen, pokazano i koliko su vjernici laici uključeni unutar crkve i koje su sve mogućnosti da se više angažiraju i u društvu. I ovo što budući da se predsjednik vijeća za laike, mogu posvjedočiti da su taj dokument prvenstveno izradili naši laici. Evo, toliko samo da vidimo kakva je to promjena u odnosu na, recimo, vrijeme, za vrijeme komunizma ili još prije. To sam htio reći i čestitati za sve osvete koji su bili, posebno na ova dva koja su bile u duhu okruga stola, ovako malo su kraći, pa će biti onda malo više vremena za diskusiju. Hvala. Pa eto, izgleda da klerikalizacija još uvijek ima prvenstvo. Ne čujem još glas laika. Prije svega zahvaljujem relatorima na ovom okruglom stolu i htio bih se osvrnuti kako se gleda na koncil sa posmatračnice Svete Stolice. Ona ima viziju cjelokupne crkve. Ono što se danas posebno smatra kao zakašnjenje ostvarenja koncila je upravo tema laikata. Zašto? Jer, kaže, laici moraju danas izvršiti jednu posebnu funkciju, a to je desekularizacija ovoga društva. Oni moraju unijeti u ovo društvo kršćanski duh, viziju, programe. I to moraju kroz politiku, kroz medije, kroz ekonomiju, kroz kulturu. Tu su oni pozvani i to je njihovo prvotna misija koju moraju oni izvršiti. Naravno, svećenici crkva mora pomoći, ali angažiranost, odgovornost je na njima. Dakle, to je ono što se vidi iz centra. Što se tiče medija, znamo da su mediji potpuno u rukama tih svjetskih financijskih lobija koji imaju svoje cilje i koji su apsolutno antikršćanski. Isto tako, mediji su u rukama ideologija, političkih ideologija. Većina njih je protiv kršćanstva. I onda je jako teško laicima prodrijeti u medije, jer se moraju
prilagoditi ideologiji programima tih sila. Postavlja se pitanje kako stvoriti nešto što će biti neovisno o tim velikim silama, o tim velikim silama i lobijima. To je prvo pitanje. Drugo pitanje je, sekularizacija je provedena i kroz zakonodavstvo država. Vidimo kakvi su zakoni i kako oni privilegiraju upravo to sekularno gledanje na sve probleme, pogotovo što se tiče morala, etike itd. I kako mogu kršćani laici prodeliti u politički svijet, a da se moraju prilagoditi ili prodati? Nažalost i to. I to je općenito po čitavom svijetu. Dakle, za nas Hrvate se postavlja to pitanje. Onda naravno ekonomija, kultura itd. Tu je možda malo lakše neke stvari. Ali ove dvije točke, mediji i politika, to je jedan veliki izazov i ja očekujem da ako se naši laici angažiraju, morate se susreti sa tim izazovima na tim područjima. I još jedna primjedba. U centru se jako sa zabrinošću promatra sudbina ove naše zemlje kao cjeline. Nije to samo ekološko pitanje. Tu je pitanje kako se uništava zemlja, prirodni resursi. I tu je još jedno novo područje također za angažiranost laika da branimo ovu našu zemlju. Dakle, to ekološko pitanje postaje jedno i teološko, i socijalno, i političko, i ekonomsko pitanje koje će zahvatiti ovo naše stoljeće sigurno, a možda i kasnije. Eto, ja postavljam ta pitanja i nadam se da će naši laici bar razmišljati i pokušati nešto napraviti. Hvala. Hvala vam svojom Sinčiću. Dobro, evo, on je rekao, laici, javite se, ima nas ovdje, pa nadam se da će neko dati nekako komentar. Izvolite. Vi tražite da se desekularizira ili klerikalizira. E gledajte što je, na konci je primjer, primjećava sam reći, mi samo hvalimo. Mi smo imali nekad da. Da, ali... I to je deklarizacija. Ali svijeta. A svijet je jako se... Ma gledajte, koncil je deklarikalizirao Holandiju, sad ih nema ni u crkvi, u svijetu smo mi nikad. Francusku, Španjolsku, mi niko od nas se nije usudio reći koji su i mi nismo bili zreli za postavke kako je koncil učinio. Čovječanstvo nismo zreli biti, pa je se negdje dogodilo rasulo, razumijete, rasulo i religijsko i crkveno svega. Čak bi po mojem novi koncil se mora vratiti neke stvari na elementarne pozicije. Kad sam govorio o deklerikalizaciji, nije u tom smislu. Istina je da je bilo tih abuzusa i pretjeranosti itd. Nego deklerikalizacija kada crkveni ljudi, crkvene ustanove, žele preuzeti ono što je uloga laikata. U tom smislu je tamo je riječ deklerikalizacija. A što se tiče sekularizacije, postoji jedan proces, ono što je autonomija svijeta, sekularnosti i ono što je, kako bi rekao, preuzimanje monopola svega. Dakle, sekularizacija kao pokušaj i sustav i strategija preuzimanja svega što postoji u svijetu, jeli, to je onda nešto što je jako patološko za samo društvo. To je patologija društva. I to treba svesti u svoje prave granice. Sekularizacija ima neko pravo, ali ne smije biti monopol svega što postoji. Eto, u tom pogledu je moja objekcija. Da, ja ću kratko postaviti pitanje. Ja u našem društvu primjećujem jačanje autoritarizma.
se u tom sklopu anatemizira crkva, anatemiziraju se profesori, učitelji, udruge građana. Čini se da je to suprotno želji za izlaskom iz ove krize. Dakle, što bi onda drugi Vatikanski sabor mogao značiti da usmjeri pažnju i laika i građana, ali i znanstvenu i crkvenu i sve drugo, da taj proces autoritarizacije hrvatskog društva okrenemo u pozitivnom smjeru, ako ikako moguće, a čini mi se sa ovom političkom kastom koji dijeli građane, ona zapravo na tim valovima najbolje prima. Pa bih molio možda po jednu rečenicu da li se slažete s time i kako bi mogle vrijednosti Drugog Vatikanskog sabora pomoći ovim institucijama, ali i cijelom hrvatskom društvu da prevlada ovu prije svega političku krizu. Meni se čini da ono što je još stara istina, da se previše susrećemo kao funkcije, a manje kao osobe. Dakle, a kada bude više tih pristupa osobe k osobi, da će neće biti toliko korištenje pozicije gdje se nalaziš, pa si jači što si viši, nego koliko ostvaruješ neke vrednote i koliko pomažeš vrednote u svijetu. Mislim, to nije nekakav odgovor, ali autoritarizam znači jačanje svoje pozicije naspram drugima. A ja kažem da treba te strukture polako, kako, jer to ne znam nije, olabavljati da dođe do izražaja osoba. Ali to nije neki izum koji ja ovdje sada koji odgovara, nego nešto koje je vrijedno juče, danas, sljedeće i sutra. Poštovani, sad ćete se iznenaditi da sam ja istupio. Ja sam profesionalni historiograf, ali se nisam bavio ovim stvarima. Ali smatram da je zaista ovo što ste vi diskutirali, da bi trebalo na neki način prilagoditi se i osuvremeniti, kao što je to rađeno pre 100 godina, kao što je rađeno ovako ovim godinama. Drago mi je da ovako lijepo razmatraju i da su kritični prema nekim postavkama i drugi, i to bi trebalo primijeniti.